Pa naravno smo željeli više, željeli smo pobijediti ovu utakmicu, međutim danas nismo bili pravi. Sporo smo se kretali u odbrani, sporo smo u napadu puštali loptu i to je vrlo teško protiv tako pokretne ekipe kao što Nizozemska. Rekli smo i prije da tu Nizozemsku ne treba podcjenjivati, to je vrlo dobra ekipa, vrlo uigrana ekipa, odlični igrači, ali danas mi nismo pružili ni blizu našeg maksimuma. Igrali smo jedno 20 minuta dobar rukomet, ali to je premalo na ovakvom nivou i ja nisam zadovoljan ovom predstavom. Čeka nas utakmica u nedjelju u Osijeku, veselimo se pred domaćom publikom i moramo pokazati puno bolju igru, jer ako ne pokažemo opet ćemo se mučiti, imati problema sa ovakvom dobrom Nizozemskom.